Dobar dan svima. Prije nekog vremena smo ovdje u Hrvatskom saboru raspravljali o prijedlogu 41 oporbenog zastupnika i zastupnice o opozivu ministra Beroša. Vjerujem da su svi mediji pratili vrlo pozorno raspravu u kojoj je navedeno toliko puno razloga za opoziv ministra na čak 13 stranica, ako se ne varam. I evo nas sada ovdje u ovom trenutku ispred zgrade Vlade i pored zgrade Hrvatskog državnog sabora da još jednom pozovemo premijera Andreja Plenkovića da pokrene odmah trenutnu inicijativu, jer on to može, ne čak inicijativu, nego da bude konkretan i da naravno povjerenstvo stavi sva 3 lijeka koja su potrebna za cističnu fibrozu, odnosno za povratak oboljelih od te bolesti u normalan život. Vjerujem da će vam kasnije gospođica Privora preciznije objasniti kako funkcioniraju ta 3 lijeka, ali neću se na tome zadržati. Ono što je bitno i ono što mi kao zastupnici i zastupnici Domovinskog pokreta zahtijevamo od premijera Plenkovića je da podhitno uvrsti ta 3 lijeka na listu HZZO-a. I neka ne govori da novaca nema, jer svi znamo kolike milijarde odlaze prema veledrogerijama, znamo koliki je to nevjerojatan bunar, kolika je to ogromna pukotina u proračunu zdravstva kroz koju cure novci, da ne kažemo naravno o netransparentnim javnim nabavama, o pogodovanju u zdravstvu, o zapošljavanju preko stranačkih iskaznica, o propasti platforme Cijepi se. Dakle, postoji toliko mjesta, toliko pozicija na kojima se mogu uštedjeti ozbiljna sredstva i pozivam premijera Plenkovića još jednom. 6. srpnja je posljednji dan u kojem premijeru možete staviti ova 3 lijeka na listu Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Ukoliko to ne učinite, dolazi ljetna pauza i nažalost mnogi od 150 oboljelih od cistične fibroze u Hrvatskoj više neće biti sa nama. Premijeru, sada je krajnje vrijeme. Pokažite ono za što se zalažete kao humanista, kao europejac. Dokažite nam da ovdje u Hrvatskoj ljudski život nema cijenu. Hvala lijepa. Izvolite. Dobar dan svima. Moje ime je Anja Privara i zahvaljujem se prije svega na ovoj ustupljenoj prilici da čujete glas oboljelih od cistične fibroze. Stoga, poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, ponovno vam se obraćamo ispred Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze s apelom da se osobno uključite i podržite našu borbu za udah života. U prošlom otvorenom pismu upućenom vama 10. lipnja 2021. godine obavijestili smo vas o tijeku naše borbe. Prošlo je gotovo 2 mjeseca od početka kampanje Kaftrio udah života koju smo pokrenuli s ciljem uvrštavanja lijekova Kaftrio, Kalideko i Orkambi na listu Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje za 150 oboljelih od cistične fibroze. Mahom djecu. Jer mi odrasli, ako živimo u Republici Hrvatskoj, ne doživimo ono što je danas u svijetu moguće. A to je živjeti s ovom teškom dijagnozom. U 2 mjeseca kampanje prošle su 2 sjednice povjerenstva za lijekove HZZO-a. Obje bez odluke i u konačnici bez ikakvog konkretnog odgovora na naše upite. Prva je bila 11.5., a druga 8.6. Mi, nažalost, nemamo više vremena bespomoćno promatrati sustav koji nas tjera da se sami moramo izboriti za lijekove koji nam život znače. Nemamo vremena svaki mjesec čitati izvješće HZZO-a nakon sjednice kako se postupak donošenja mišljenja provodi sukladno pravilnicima. Za našu bolest pravilnici ne postoje. Ona ne pita kad je sljedeća sjednica. Ona nas svakim danom malo po malo ubija. Svakim danom stvaraju se nova i nepovratna oštećenja na našim organima. Radi se o lijekovima čiji rezultati su nedvojbeni i transparentno mjerljivi u dokumentaciji koja je dostavljena u HZZO. Oboljeli koji su bili kandidati za transplantaciju pluća nakon primjene lijeka skidaju se s liste. Oni, ovisni o boci kisika, više ju ne trebaju. Organi više ne propadaju, jer se ovim lijekovima utječe na uzrok same bolesti. Modularni lijekovi za cističnu fibrozu se u svijetu koriste već 10-ak godina,
A u Hrvatskoj niti jedan od trenutno navedenih i dostupnih lijekova se ne nalazi na listi HZZO-a. Oboljela djeca u Europskoj uniji, pa tako i u susjednoj Sloveniji, dobila su šansu za bezbrižno djetinjstvo. Odrasli šansu da se više ne boje budućnosti. A što je s nama? Koliko života je moglo biti spašeno, a koliko ih se tek može spasiti? Mi nemamo vremena za gubljenje, jer neki od nas neće dočekati odluku. Nama je vrijeme dragocjeno i više ne možemo prihvatiti da nas se ignorira i bez ikakvih odgovora odbija od jedne do druge sjednice povjerenstva. Sad je bitno pokazati da nismo zemlja dvostrukih kriterija i da svi imamo jednako pravo na život. Pravo koje nam je garantirano dokumentima Ujedinjenih naroda, Europske unije i najvišim pravnim aktima Republike Hrvatske. Pozivate mlade da ne napuštaju zemlju. Zalažemo se kao država za demografsku politiku, a s druge strane, nedjelovanjem institucija žrtvuju se životi 150 mladih ljudi jer je našoj državi to preskupo. Ponovno apeliramo na vas kao premijera, ali kao roditelja, da od HZZO-a zatražite status o stavljanju lijekova proizvođača Vertex Pharmaceuticals na listu HZZO-a. Podržite nas u našoj borbi. Mi nismo samo broj, nego ljudska bića, nečije kćeri, nečiji sinovi i naši životi ne smiju imati cijenu. Hvala. Hvala, gospodični Krivari. Kako, jel vi možete nekako nabaviti te lijekove i koliko oni stoje? Pretpostavljam da se mogu kupiti ako... Ne, lijekovi se ne mogu kupiti. Točan izračun cijene lijeka po osobi vam ne mogu reći jer ne znamo. Nismo sudjelovali u izračunu, odnosno upravljanju troškovnika, to je radio distributer i sva ta dokumentacija predana na HZZO. Liječenje, odnosno doziranje tih lijekova ovisi o kliničkoj slici, ovisi o dobi pacijenta i ovisi o mutacijama koje imamo, jer cistična fibroza je bolest koja ima preko više 2000 mutacija. I zbog toga je iznimno važno da se sva 3 lijeka odobre, jer time pokrivamo zapravo sve oboljele u Republici Hrvatskoj.